voćari koji su podigli nove zasade već su uložili značajna financijska sredstva. Kako ne bi napravili nepopravljive greške u letnjem periodu prilikom održavanja mladih voćnjaka, razgovarali smo sa stručnjakom za ovu oblast, gospodinom Vladimirom Čolovićem iz Poljoprivredne savjetodavne službe Instituta Tamiš. Reč struke, četvrtak, 17 časova, samo na programu AgroTV-a.